ova kreativna radionica me osvijestila više nego što sam očekivao i trudit ću se napraviti projekat za leder iz primijenjenih vještina koje sam ovdje stekao. Lijep pozdrav svima u Šibeniku i okolici. Znači, meni kao predavačici DIR ovog treninga nije mi se bilo teško prilagoditi i pripremiti za ovaj projekt, zato što smatram da je DIR pristup u svakom od nas. Mislim da svi mi volontiramo i na neki način nesebično pomažemo i osvještavamo javnost i društvo oko nas šta je to bitno, a to je poanta cijelog DIR-a. Bilo mi je vrlo drago biti na ovome projektu jer sam vidio da ima još mladih entuzijastičnih ljudi koji su spremni angažirati se društveno. Nadam se da ćemo u budućnosti, bilo samostalno, bilo zajedno, nastaviti raditi na animiranju kako mladih, tako i ostalih društvenih skupina da se angažiraju i da shvate da su one, da te skupine mogu potaknuti promjene, da svaki od nas ima svoje ja koje može doprinijeti zajednici. Kroz ovu radionicu sam upoznala prekrasne ljude iz cijele Hrvatske, predavači su bili zaista izvrsni, puni stvarnih primjera iz života. Imali smo krasno druženje, razmjenu iskustava i svakako bih preporučila svim mladima i onima koji žele raditi za bolje sutra, za cijelu zemlju i za same sebe da se priključe ovakvim organizacijama. Uzmi stvari u svoje ruke, promjene su moguće bez puno muke. Pomoći mogu i tvoje ruke, samo malo akcije, samo malo buke. Promjena, da svima bude bolje, promjena i svi smo dobre volje i tako bla bla bla.